Znači, statistika govori da imamo manje dijela sa najtežim posljedicama, a u pravu ste, statistika govori da imamo više prekršaja. Znači, prvih 8 mjeseci, negdje oko 4500 prekršajnih dijela, ali to govori, dakle, u prilog svim ovim i akcijama i, dakle, društvenim inicijativama, da se, dakle, više imamo stavne brojke, takozvane kriminaliteta dijela, tako da, da sada imamo statistički više, dakle, prekršaja, međutim, ja ne bih nikako govorio da se radi o značajnom povećanju nasilja, već bih upravo to pripisao, dakle, tim svim aktivnostima i međuresornim djelovanjem, i tako da svaki sudionik sada, dakle, radi snažnije, znači imamo više, bolje rezultate i više prijavljivanja. Znači, pa policija je već svoj zakonodavni okvir popravila, tako da i zakon o policiji izmijenjen na način da i policijski službenici koji su počinitelji vezani za obiteljsko nasilje se udaljuju u službe. Također, ove najavljene nove izmjene zakonodavstva idu u tome za snažnije kažnjavanje počinitelja, znači usmjereno djelovanje prema recidivistima ovih kaznenih djela i prekršaja iz domene obiteljskog nasilja, tako da očekujemo evo i tu da će to dati doprinos ukupnom smanjenju nasilja u društvu. Što se tiče ovog preventivnog projekta, dakle, policija ima veliki broj preventivnih projekata protiv nasilja, znači imamo budi navijač, ne razbijač, nasilje svih oblika, dakle, nasilja, a ovaj preventivni projekt Lili smo započeli u lipnju ove godine. Prvi put smo prezentirali javnosti, on je jedan multimodularni projekt koji ima niz aktivnosti, evo danas je bila jedna od tih aktivnosti i povodom dana borbe protiv nasilja nad ženama, nacionalnog dana, ali to je niz aktivnosti, edukacija stručnjaka, znači i ovo što ste vi rekli, iskustva, pojačavanje, znači svješćivanje javnosti, svih sudionika, kako svih građana na kraju krajeva, kako bi bili, dakle, svi senzibilizirani za ovaj problem i da bi prijavljivali sve oblike nasilja, evo, danas posebno nasilje žena. Odjetovanje stavili nacrte triju prijedloga zakona koji se tiču problematike nasilja u obitelji. Među prvima je tu Kazneni zakon, Zakon o zaštiti od nasilja u obitelji koji se sudi kroz prekršajni postupak i Zakon o kaznenom postupku. Dakle, radi se o tri zakona koji su jako važni i s kojim pokušavamo praktički tu borbu i za iskorjenjivanje nasilja učiniti efikasnom i snažnijom. U prvom redu su to strože kazne, dakle, za određene oblike nasilničkog ponašanja, naročito u obitelji prema bliskim osobama, propisane su puno strože kazne nego što su sada u važećem zakonu. Pokušali smo napraviti dobru distinkciju između prekršajnog dijela i kaznenog dijela nasilničkog ponašanja u obitelji. Dakle, još uvijek je praktički ovaj prijedlog na javnom savjetovanju, ići će zakon u dva čitanja i imamo, moram reći, prostor za još možda bolje razraditi tu želju da onaj tko se javi kao počinitelj nasilja kroz prekršajni postupak ne dopusti ova država uopće mogućnost da takav nasilnik i drugi i treći i svaki sljedeći put bude prekršajno procesuiran, već da to bude u ozbiljnijem kaznenom postupku.